Pozdrav svima i dobrodošli u novu prognozu dana. Tununu, ide intro. Danas na prognozi imamo čak 4 utakmice. Francuska, Australija, Argentina, Island, Peru, Danska te Hrvatska, Nigerija. Zato sam i obukao dres Hrvatske. Ali naravno prije što krenemo bacite taj dole subscribe, idemo do mog rođendana 22.6. do 70.000. Ajde, imamo još jako malo vremena, ali ajmo sad svi share i danas brate do 70.000. Te naravno lajkujte video, podržite ovaj serijal zato što ovo izlazi svaki dan, tako da definitivno bacite taj support. Te naravno zapratite me na Instagramu, radi raznih anketa koje radim, tako da bacite follow i tamo se čujemo, vidimo, ma sve. A sada toliko previše ne duljim, idemo na prvu utakmicu dana. Prva utakmica dana je između Francuske i Australije i oni su 3 puta međusobno igrali. Jednom je pobjedila Francuska, jednom je bilo neriješeno te jednom pobjedila Australija. Australija u svojih posljednjih 5 utakmica ima 3 pobjede, 1 poraz te 1 neriješenu utakmicu. Pobjeđivali su Mađarsku, Češku te Honduras, remizirali su sa Kolumbijom, a izgubili su od Norveške. Francuska u svojih posljednjih 5 utakmica ima 3 pobjede, 1 poraz te 1 neriješenu. Pobjeđivali su Italiju, Irsku, Rusiju, gubili su od Kolumbije te su odigrali neriješeno sa SAD-om. Na kladionicama uvjerljivi favorit je Francuska. Vas čak 96% misli da će ovdje Francuska odnijeti pobjedu. Znači samo 4% misli da će Australija ovdje uzeti bodove. Francuska je dobila nešto manje od 3500 glasova, dok je Australija dobila nešto više od 150 glasova. Moja prognoza je da će Francuska ovdje ostvariti gol razliku od 4-0, znači mislim da će Francuska razguziti Australiju 4-0. Da, ja sam onaj koji voli vidjeti puno golova, tako da uvijek buvam što više golova na utakmici. Sljedeća utakmica je između Argentine te Islanda. Island je u svojih posljednjih 5 utakmica 3 puta izgubio, jednom pobjedio te jednom odigrao neriješeno. Island je gubio od Norveške, Perua, Meksika, pobjedili su Indoneziju te su odigrali 2-2 sa Ganom. Argentina je u svojih posljednjih 5 utakmica ostvarila 3 pobjede te su 2 puta izgubili. Pobjeđivali su Haiti, Italiju, Rusiju, a izgubili su od Nigerije i Španjolske. Naravno, zanimljivo je napomenuti da je Nigerija pobjedila Argentinu 4-2, a kao što svi znamo, Nigerija je u skupini sa Argentinom. Na kladionicama Argentina je uvjerljivi favorit. Vaš čak 90% misli da će ovdje Argentina odnijeti pobjedu, s čime se ja apsolutno slažem. Vas nešto više od 3200 je glasalo za Argentinu, dok je za Island glasalo nešto više od 350 ljudi. Moje mišljenje da će ovdje Argentina pobijediti 3-1. Sljedeća utakmica je između Perua i Danske. Danska je u svojih posljednjih 5 utakmica 2 puta pobijedila, 2 puta odigrala neriješeno te jednom izgubila. Pobjeđivali su Meksiko i Panamu, neriješeno su odigrali sa Švedskom i Čileom, te su izgubili od Jordana. Peru u svojih posljednjih 5 utakmica ostvario 4 pobjede, te jednom odigrao neriješeno. Peru je pobjeđivao Hrvatsku, Island, Škotsku, Saudijsku Arabiju, te su odigrali 0-0 sa Švedskom. Na kladionicama blagi favorit je Danska. Vaš čak 77% misli da će ovdje Danska odnijeti pobjedu. Danska je dobila oko 2600 glasova, dok je Peru dobio nešto više od 800 glasova. Moje mišljenje je da će ova utakmica završiti rezultatom 1-1. Sljedeća utakmica je između Hrvatske te Nigerije. Nigerija je u svojih posljednjih 5 utakmica ostvarila 4 poraza te 1 neriješen rezultat. Gubili su od Srbije, Atletico Madrida, Engleske, Češke te su odigrali 1-1 sa DR Kongom. Hrvatska je u svojih posljednjih 5 susreta 2 puta pobjedila, 2 puta izgubila te jednom odigrala neriješen. Hrvatska je pobjedila Senegal i Meksiko. Izgubili su od Brazila te Perua, te su odigrali 0-0 sa Grčkom. Hrvatska je favorit na ovoj utakmici na kladionici. Čak vas 91% misli da će ovdje Hrvatska odnijeti sva 3 boda, s čime se ja apsolutno slažem. Nešto više od 3300 ljudi misli da će ovdje pobjedu odnijeti Hrvatska, dok nešto više od 300 ljudi misli da će ovdje pobjedu odnijeti Nigerija. Moja prognoza za ovu utakmicu je 3-1 za Hrvatsku. Nadam se da ćemo gledati danas dobre utakmice i da ste vi uživali u ovom predviđanju. Obavezno dole pišite šta mislite, koji će biti rezultati kojih utakmica. Te obavezno nabacite subscribe, like, podijelite kanal što prije na 70.000. Podržimo Hrvatsku, bili vi iz Srbije, Bosne, Hrvatske, ma odakle god, Crne Gore, Slovenija, znači nebitno. Samo podržite brate, to smo mi. Idemo riješiti tu Nigeriju pa onda polako. Vidimo se navečer u novom klipu, a do tada imate veliki, veliki pozdrav.